može rezultirati sankcijama. Dakle, s kim sam sve razgovarao, to neću otkrivati, ali vidite iz izjava europske tužiteljice, dakle, da je i ona zgrožena Plenkovićevim izjavama i on još poručuje da je on, da on ne može vjerovati da su komentirane njegove izjave. Tako da, ako se tako komentira od strane Ureda europske tužiteljice, onda možete misliti kako je razmišljanje unutar Europske unije vezano uz Plenkovićeve izjave, gdje on osporava nadležnost. Pazite, to vam isto kao da se osporava nadležnost DORH-a ili USKOK-a. Dakle, to je najskandaloznija izjava uopće jednog premijera unutar Europske unije. Imate vi zemlje koje nisu osnovale Ured europskog javnog tužitelja. Ali ako su ga osnovale, nitko ne daje ovakve izjave kakve je dao Plenković. Mislite li da možemo imati doista neke ozbiljne sankcije ako recimo Trudnička reprezne DORH ospori nadležnosti? Dakle, vezano uz vladavinu prava, to je moguće. Ja ne bih volio da se to dogodi, ali mislim da se to neće dogoditi jer ja ne znam kakvu korist može Plenković od toga imati. Jer bi prosvjed bio i jednostavno reakcija hrvatskih građana bi sigurno na to bila odgovarajuća. Tako da ne vjerujem da će se s tim, oni to pokušavaju, oni testiraju, ali jednostavno izbori se bliže, svakako će se mijenjati situacija u državnom odvjetništvu. Tako da, rekao sam, nema spasa za Plenkovića.